Zašto se hrvatske političke stranke ne mogu dogovoriti? Lijevog spektra, desnog spektra, centralnog spektra ili svih mogućih kombinacija, stvarno teško je dati odgovor. Na to nitko razuman, niko ne može dati smisleni odgovor. Ne mogu dati ni ja, koji stvarno malo razumije. Hrvatske stranke, bile one na desnici ili na ljevici, ne mogu postići dogovor. Najčešće se kaže da je to zbog osobnih interesa, zbog nekakvih jakih osobnosti, zbog ego tripa, kako bi se to reklo. Pretpostavimo da to jest u jednom dijelu istina, u drugom dijelu očigledno da neko rovari, da nekom nije u interesu da se bilo na lijevoj, bilo na desnoj strani političkog spektra postigne sporazum koji bi mogao ugroziti trenutnu vladajuću strukturu. Hoće li do tog trenutka doći u budućnosti, iskreno se nadam i još jednom s ovog mjesta pozivam sve one koji stvarno razmišljaju, a siguran sam da takvi ljudi postoje u hrvatskoj politici, da moramo ugasiti svoje ja, da bi naše mi konačno postalo bitno na hrvatskoj sceni, da se jave, da se pridruže, jer bez zajedništva nema naprijed.